Iza Orjolika i Marsonije je županijski derbi koji se dugo očekivao, a malo toga pokazao. Priliku za popravnim jedni i drugi imat će sutra, kada će u susretima 12. kola igrati i na domaćem terenu. Bijelocrni su osvojili bod u Orjovcu, te sutra protiv Đakova Croatije na domaćem terenu žele nastaviti uspješan niz. Brođani koji su prosuli nekoliko bodova tijekom ove jeseni više nemaju pravo na pogrešku, pogotovo na domaćem terenu, te se pobjeda protiv vrlo dobrih Đakovčana postavlja kao imperativ. Premda treba biti oprezan, budući je Đakovo Croatija na 6. mjestu, te ima 4 boda više ispred Marsonije. Osim toga, Đakovčani su na gostovanjima ove sezone osvojili 8 bodova, nakon što su slavili u Antinu i Koprivnici, dok su po bod osvojili u Vukovaru i u prošlom kolu u Belišću. Gledajući te sve utakmice, nema tu neke velike razlike. Trebaš biti dobar, trebaš biti po mogućnosti kad kuće, pogotovo kad igraš, imat neku svoju dominaciju. Iz te dominacije moraš stvarati šanse za udarac na gol, bez toga neće ići. Jel? Mi nemamo takve igrače u smislu iskustva koji mogu samo na osnovu svog iskustva dobivati utakmice. Jel? No, nadam se da ćemo ponovom pobjedom kod kuće, ako uspijemo ostvariti, da ćemo ponovo doći i ostati u nekom ritmu koji je pozitivan za sada. Jel? Trener Lončarević poznat je po tome što voli mlade igrače. Tako je u Orjovcu od prve minute na teren i to još u obranu poslao Marka Kalanja, koji ima tek 17 godina i kojem su to bile prve minute za seniore od početka utakmice. Na kraju je Kalanj u Orjovcu odigrao svih 90 minuta, te je dobro zamijenio požutjelog Balentovića, koji se vraća u sastav protiv Đakovo Croatije. Za sutrašnju utakmicu jedino nema Alana Jelčića i Zvonimira Olića, za koje je završila ova polusezona, te će na njih Lončarević moći računati tek od proljeća. Pa nadam se da hoće, da imamo vrhunsku ekipu, još trener Ilija je digao jako puno naš potencijal i sve, tako da nadam se pobjedi, jer nije niko dobio žuti karton, Valentović se vraća i bit će u potpunosti ekipe, tako da će biti pobjeda, nadam se. Da, onda smo pri vrhu i nadam se da ćemo nešto napraviti da uđemo u drugu ligu. Pa nadam se bar nekim sitnim minutama, jer prvi put odigrao odmah 90 minuta i sve na kraju dobro ispalo. Nogometaši Orjolika u posljednjih 5 utakmica ne znaju za poraz. Ekipa trenera Ostojića u tom periodu ima 3 pobjede i 2 neodlučene, a sutra u Orjevac dolazi Koprivnica. Crveni su veliki favoriti za pobjedu protiv ekipe koja na svih do sada 5 gostovanja u ovoj sezoni zabilježila svih 5 poraza. Koprivnica se nalazi na 14. mjestu od 16 klubova te ima 7 bodova, dok Orjolik želi zabilježiti svoju 6. pobjedu u prvenstvu te se s njom učvrstiti u gornjem dijelu prvenstvene ljestvice. Mi svaku utakmicu moramo igrati 120%, kao što smo igrali do sada. Nijedna utakmica za nas nije lagana, imali neko 1 bod, 4, 7, mi moramo igrati maksimalno i onda ćemo biti bliže pobjedi. Da danas nije bilo Grbešića i Haringa, Mate Marušić je igrao, povrijeđen, mora izaći 30 minuti, ali i ovi dečki koji su igrali, a kao oni su igrači Orjovca, i oni su, tu su, kad nema nekoga, niko ne fali, ne možemo mi, ako neko fali, tako je kako je fali protivniku, nema tu nekoga Libija traži. Sad imamo tu šansu da pobjedimo, naravno iduću kolo igramo opet kod kuće, imamo tu šansu da se priključimo gornjem dijelu tablice, normalno s pobjedom i nadam se da ćemo to i uspjeti. Evo, i ovim putem pozivam sve navijače kojima naravno i zahvaljujem na ovakvoj podršci cijelu ovu sezonu i nadam se da će tako biti u budući. Imamo, ne bih rekao individualno neke igrače kvalitetne, kao što recimo ima Marsonija, ali zato imamo tim, imamo ekipu, imamo složnost i to nas drži zajedno sa navijačima, sa svim mojim ljudima oko kluba. Mislim da ćemo iznijeti ovo sve do kraja. Sve utakmice 12. kola u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi skupina Sjeveroistok igraju se sutra o 14.30, a klubovi iz Brodsko-posavske županije nadaju se dobrim rezultatima.